Vikend iza nas obilježilo je mnogo toga, no najvažniji događaj svakako je bila Cvjetnica ili Palmana nedjelja, no prije toga Dubrovčani su obišli još nekoliko zanimljivih događanja, jedan od njih bio je i Mediteranski sajam, koji je u grad doveo proizvođača organske hrane i domaćih proizvoda iz Hrvatske, ali i susjednih zemalja. 12. Mediteranski sajam po redu ponudio je Dubrovčanima širok izbor proizvoda, koje i nemaju baš često prilike kupiti ili vidjeti u samome gradu, ali isto tako i cijeli niz predavanja stručnjaka o zelenoj proizvodnji hrane kao jedinoj budućnosti i za proizvođače i za potrošače. Ovoga vikenda u restoranu Spiona sastale se više od 150 bivših zaposlenika dubrovačkog turističkog giganta Atlasa, kako bi se prisjetili vremena kad je Atlas zapošljavao mnoge dubrovačke obitelji, a zapošljavao je ukupno 1400 ljudi. Direktori, službenici, vodiči, animatori, vozači, mehaničari i drugi proslavili su okupljanje, prisjetili se sretnih dana kad su bili dijelom Atlasa, ali i onih zaposlenika koji više nisu s nama, te tužne sudbine bivše tvrtke. Noć crkvenih muzeja Dubrovčanima je ponudila nešto što i nemaju baš često priliku vidjeti i saznati. U sklopu programa Dana kršćanske kulture otvorena je i sakristija Crkve Male Braće, koja se dugi niz godina uređivala, a njezine umjetnine desetljećima su se stručno restaurirale kako bi zabljesnule u svom najljepšem svjetlu. Premijera predstave Šmigelove Furbarije Francesarije Luka Paljetka prema Djevu Moljera u režiji Joška Juvančića održana je ovog vikenda u kazalištu Marina Držića. Original Moljerove Skapenove spletke na dubrovački je govor preveo Paljetak, kao što je Držić još u 16. stoljeću ponašio plauta, učinivši da njegove dramatis persone progovore i prožive na Dubrovačku. Tako je Marin Tudišević u 18. stoljeću s družinom zamršenih Moljerove komedije pretvarao u Francesarije. Dubrovčani, kao i mnogobrojni turisti na Stradunu, su se i opet sladili najboljom od svih delicija iz mora, Malostonskom kamenicom, i sve to uz sjajna pelješka vina po promotivnim cijenama. Kamenicama iz Malostonskog zaljeva i pelješkim vinima malo je tko mogao odoljeti. Uz dobru hranu i kapljicu atmosferu je podigla i glazba, a istovremeno je otvoren i uskrsni sajam u Luži. Sve ono što Uskrs obilježava i običaji koji ga prate, moglo se vidjeti i naći u izloženim primjercima ukrasa, dok su, kao i obično, najinteresantnija bila pengana jaja dubrovačkog kraja. Sat za planet Zemlju, najveća volonterska akcija na svijetu koja je ove godine posvećena klimatskim promjenama, odnosno utjecaju pojedinaca, zemalja i organizacija u njihovu ublažavanju, obilježena je i u Dubrovniku. Od 20.30 do 21.30 ugašena je rasvjeta na Stradunu i Zidinama, pa se na taj način i Dubrovnik priključio akciji Sat za planet Zemlju. Obilježavanje se održava već 9. godinu za redom, a akcija je pokrenula lavinu organiziranih proslava posljednje subote u ožujku u gotovo svakom dijelu svijeta. Ove su godine u akciji sudjelovale 172 zemlje, svjetla su se ugasila u više od 7000 gradova, a u mrak je utonulo čak 37 znamenitosti koje je priznao UNESCO, među njima su bile i gradske zidine i Stradun. U drugoj četvrtfinalnoj utakmici završnice prvenstva Hrvatske odbojkašice Dubrovnika poražene su u Gospinom polju od Zagrebačke Mladosti s 1-3. Zagrepčanke su dobile i prvu utakmicu igranu prije 2 dana u Zagrebu, pa su se ovom pobjedom plasirale u polufinale. Unatoč porazu, Dubrovkinje su plasmanom u četvrtfinale do igravanja ostvarile veliki uspjeh, obzirom da je cilj kluba uoči početka sezone bio ostanak u ligi. Dubrovkinje su tako izborile do igravanja za prvaka, a tim je i plasman u prvu jakosnu skupinu prve A Hrvatske lige, u kojoj će igrati sljedeće sezone. U 18. kolu prve Hrvatske lige malo nogometaši Skvera pobijedili su u Gospinom polju Murter rezultatom 4-2 i tako osigurali plasmanu do igravanja za prvaka Hrvatske. Dubrovčani su odlično otvorili utakmicu i već u 3. minuti poveli golom Daničića, nakon čega su imali još nekoliko izglednih prilika koje nisu uspjeli iskoristiti, pa je Murter golom Bajomića izjednačio u 20. minuti. Pobjedu Skvera pak u 40. minuti potvrđuje Jurić golom za 4-2. Palmana nedjelja ili Cvjetnica obilježile vikend iza nas. Dubrovčani su u velikom broju pohrlili u grad kako bi u Dubrovačkoj katedrali i ispred crkve Svetog Vlaha blagoslovili pome i maslinove grančice. Svečanu svetu misu predvodio je biskup Mate Uzinić, a Cvjetnica je obilježila i početak velikog tjedna pred Uskrs, u kojeg smo već uspješno zagazili. Time završavamo ovaj Weekend Flash.